koji su utjecali na formiranje vaše vjere? Ja sam rođen u Livnu i moji prvi susjedi, prva kuća do mojih roditelja je bila crkva, samostan Gorica, gdje su bili Franjevci. Cijelo moje djetinjstvo vezano je uz crkvu, uz Franjevce i ja sam tu odrastao i moja pokojna majka me učila, govorila i podržavala u svemu tome. I sve ono što sam ja kasnije ponio u svijet, što sam ja sa sobom odnio, sam naučio od crkve, od Franjevaca, od moje mame i tako se ponašao kroz cijeli život. Tako da sigurno veliki utjecaj na mene i na sve ono što sam ja kasnije radio je dala crkva i ja to stalno govorim da je to dio moga života koji je mene usmjerio, koji je meni pokazao pravi put, jer ja sam otišao od kuće kao dijete od 15 godina i naravno da je bio život pun izazova i pun nekih stvari koje te mogu odvesti u drugom smjeru, ali hvala Bogu ja sam ostao na pravoj cesti, na pravom putu i iz svega toga izašao kao pobjednik, kao čovjek koji sam uz vjeru puno toga napravio i puno puta sam rekao i ponovit ću pred vama da sam ja zahvalan samo dragom Bogu i mojoj obitelji na svemu što sam postigao u životu. Evo znamo, nedavno ste u kratkom vremenu ostali bez oca i majke. Kako se u vjeri nosite s teškim trenucima u životu? Pa ja zadnjih 5-6 godina živim najljepše trenutke moje sportske karijere, moje poslovne karijere. Zadnjih godinu dana izgubio sam i oca i majku. Oni su bili u jednim godinama, ali uvijek je to rano kad oni odu. Ja sam otišao od kuće vrlo rano. I ono, kao i svi mladi ljudi, sam išao za školom, za nogometom i bio bi kući rijetko, po 2-3 dana i odlazio bi dalje svojim poslom. I ono, kad bi uhvatio vremena, bi nazvao roditelje: Bog, mama, tata, kako si, dobro, ok, ajde, čujemo se, Bog, Bog. I na kraju sam shvatio da to nije dobro, da to nije ono što bi ja trebao napraviti. I kad sam se vratio iz moje pečalbe nekakve prije 6-7 godina iz Emirata, ja sam svaki trenutak koristio i bio kod mojih roditelja u Livnu, jer sam shvatio da kad odu, bit će mi žao što nisam više vremena provodio s njima. I zato moja poruka svim vama mladim ljudima: roditelji su najvažniji, obitelj je najvažnija i dok god možete, budite u svoje roditelje više nego što jeste, jer mi svi trčimo za nekim stvarima koje su bitne, ali nisu toliko bitne kao otac i majka. I ja sam to napravio zadnjih nekoliko godina i na kraju, kad sam ostao bez njih, bio sam miran, jer zaista sve sam napravio što sam mogao napraviti da im pomognem, da im olakšam život. Oni su bili moj uzor, moj idol, moja mama je bila ta koja je mene u crkvu odvela, koja je meni to sve skupa usadila. I zato kažem vama, mladi ljudi, pozdravite svoje roditelje, budite uz njih, jer jednog dana kad odu, uvijek će nam biti žao što nismo proveli više vremena s njima. Sada opet jedno pitanje, evo, nogometu, sportu, karijeri. Kako vam je bilo preuzeti hrvatsku nogometnu reprezentaciju 2017. godine? Evo, bio to jedan takvi nezavidan trenutak u kojem se tada nalazio hrvatski nogomet. Pa ja sam 2010. godine otišao u Saudijsku Arabiju, trbuhom za kruhom, graditi svoje ime, graditi svoju karijeru, boriti se za egzistenciju svoje obitelji. Nije mi ništa bilo teško i proveo sam vani 6,5 godina i nakon toga se vratio u Hrvatsku i jednostavno sam bio zasićen s tim poslom vani i trebao sam odmor. I desio se poziv Hrvatske nogometne reprezentacije, taj se poziv nikad ne odbija u kakvoj god situaciji da je ona bila
tad nije bila dobra situacija, a da je bila dobra, ne bi to mene zapalo. Ja sam naučio kroz život sve težim putem i sve sa velikom borbom i meni nitko ništa nije u životu poklonio. Ja sam prije reprezentacije 12 godina bio nogometni trener. Borio se, probijao se, tražio svoj put i uvijek sam imao nekakvu svoju ambiciju, nekakvu svoju nadu da ću jednoga dana biti izbornik reprezentacije, voditi svoj narod, svoju domovinu, ali iskreno nisam baš to puno vjerovao da se to desi. Međutim, opet jedna poruka svima vam mladima, nikad ne gubite nadu, vjerujte, jer čovjek kad ima ambiciju, kad je hrabar, kad ide svojim putem, šansa će doći. Jako teško je dobiti šansu u životu, ali morate biti spremni kad je dobijete da iskoristite. To se meni desilo, da sam dobio šansu u jednoj teškoj situaciji, međutim ja sam vjerovao i u sebe, i u svoj rad, i u našu reprezentaciju i bila je ta utakmica biti ili ne biti za nas u Ukrajini. Mi smo je pobijedili 2-0 i evo to je bilo prije 5,5 godina i nakon toga sve drugo je povijest. Tri velike medalje, sjajni rezultati hrvatske reprezentacije, jedna velika, velika podrška i ono što je bilo sigurno 2018. pa na ovamo su sjajni trenuci svih nas i možda poslije domovinskog rata najljepši trenuci naše i domovine, naše Hrvatske. I ja sam znao reći da su pobjede hrvatske reprezentacije i te medalje neki okidač za sve nas i ja bih htio, želio, volio da naša Hrvatska bude uvijek takva kakva je bila onih mjesec dana svjetskog prvenstva 2018. svjetskog prvenstva 22. i ovo sad što je bilo prije nedavno. Svi zajedno, svi se veselimo, svi navijamo, svi podržavamo, svi smo podrška jednim drugima i to je ono kako Hrvatska naša treba i mora biti uvijek, a ne samo u tim trenucima. Ne samo u trenucima potresa, ne samo u trenucima rata, nego uvijek. I sigurno smo u jednoj najljepšoj državi na svijetu, najsigurnijoj, ali nažalost mi smo sami sebi nekako najveći protivnici. Večeras će na ovom našem Mladifestu se dočiti hrvatski branitelji u molitvi križnog puta. Branitelji su u domovinskom ratu evo, često nosili krunicu oko vrata, molili krunicu. Evo, znamo kako ste pobrali krunice, znamo se vidjeti evo, s krunicom u ruci. Pa evo, nekoliko riječi o moliti krunicu. Pa to je naš simbol, ja uvijek imam krunicu u sebe i molim uvijek. Jer mislim da nam to daje novu snagu, novu energiju i da kad je krunica uz mene i u mom džepu, ja kad god mi je teško, kad god osjetim potrebu, stisnem ruku i onda znam da se jednostavno, da mi ništa ne može nitko. Jer dragi Bog je uz mene, uz sve nas i mi moramo ustrajno i moliti i vjerovati i ne bojati se reći svoju vjeru, ne bojati se moliti krunicu. Jer to je i naša nada i naš spas i to nas samo može pomoći. Puno puta sam rekao da molim, da sam vjernik i da uvijek zazivam dragog Boga u pomoć. Ja kao izbornik napravim sve u svojem poslu i onda prepustim naravno sve u Božje ruke i neka dragi Bog upravi kako treba i kako on misli. Svako od nas u životu ima tih svojih trenutaka i sreća je oko svih nas. Ali sreću treba zaslužiti, zavrijediti i dragi Bog će nam dati onoliko koliko mi zavrijedimo, koliko mi možemo podnesti i zato se ne trebamo, ne smijemo bojati reći ko smo, što smo, da smo vjernici, to je naša tradicija, to je naša kultura, mi nikome ništa ne mećemo, osobito ja, ali imamo pravo i slobodu reći ono što jesmo, imamo pravo i slobodu moliti krunicu, zio dragoga Boga u pomoć, jer on je uvijek
Znaš i kažem, ja zaista na kraju sve svoje završim, u tebe se uzdam Gospodine i napravi onakav tim što je najbolji za mene, za moju obitelj, za nas, za naš narod. A puno puta bili smo svjedoci da dragi Bog nam je pomogao i ja se usudim reći da nam je dragi Bog dao nakon Domovinskog rata tri šanse da se probudimo. To je bilo 2018. 22. i nedavno Ligi nacija, jer da hrvatski narod od 3,5 milijuna ljudi osvoji tri medalje u 5 godina, nešto nestvarno, nešto pa i nemoguće, to niko nije vjerovao, ali mi smo to dobili, jer dragi Bog je nam dao šansu da se probudimo, da budemo opet zajedno, da se veselimo i da živimo onako kako trebamo živjeti. I zato mislim da moramo nastaviti, da moramo moliti, da moramo vjerovati i da moramo biti puni respekta, puni poštovanja. Ja sam rekao ono prije nekog godina, ako ne budemo ponizni, nećemo ništa napraviti. Mi jesmo ponizni, ja sam ponizan, ali nismo slabi. To ne znači biti slab. Znači samo da klečimo samo pred dragim Bogom, da vjerujemo u sebe, da smo puni respekta prema drugima, ali da sami sebi moramo najviše vjerovati. I zato i radimo ove rezultate koje radimo, jer vjerujemo u sebe, jer vrijedimo, jer znamo, jer možemo, a mi Hrvati smo ponosan narod, prkosan narod koji živi svoje vrijednosti, koji živi onako kako treba i zato nam se to i vratilo u nogometu na ovakav način. Evo, molitva krunice je simbol Međugorja, gdje su prije 42 godine počela Gospina ukazanja. Pa evo, nekoliko riječi o Međugorju, a i o Mladefestu, evo, gdje je i otpočeo, u Međugorju otpočeo Mladefest, evo, i širi se diljem svijeta, pa tako i Hrvatske. Evo, nekoliko o Međugorju, Mladefestu. Pa to je velika stvar kad se okupi 50.000 mladih ljudi, dođu u Međugorje i ja isto zaista često tamo odem. I to ljudima da neku novu inspiraciju, novu snagu, novu energiju i zaista čovjek se napuni energijom, puni se milosrđem i zaista preporuka svima koji mogu, koji imaju šansu otići. Ja sam lani pješačio do Međugorja 3 dana 120 km. Pješačio sam da idem se zahvaliti, nisam išao ništa moliti, ništa tražiti, nego samo zahvaliti se za ono što sam dobio, za onaj sav blagoslov i to je ono što kad dođeš tamo zaboraviš sve te muke, sad taj put, sad taj trud, osjećaš se sretno, ponosno i to je ono što ti da novu snagu. I zato preporuka svima da ako mogu otići i da je to zaista jedna lijepa stvar. Na kraju, ja sad nemam nekih posebnih pitanja, više jedna poruka, evo, svima mladima i svima zapravo koji su se okupili ovdje u Sisku na 5. Mladifestu Hrvatskoj. Pa ništa, evo, zaista još jedan put vam hvala svima. Prvo pa ste došli po ovako toplom vremenu, hvala vam što vjerujete i još jedan put hvala na podršci i na ljubavi, na emocijama koje pokazujete svo ovo vrijeme i mislim da nas to drži. Da smo mi jedna mala zemlja, ali velikih snova, velikih ambicija, narod koji vjeruje, koji živi svoj put, koji živi svoj život, bori se. I puno je kod nas nekakvih problema koji se dešavaju sve ovo vrijeme, ali mislim da hrvatska nogometna reprezentacija može i treba biti svima jedan uzor, jedan pokazatelj, jedan put kako treba živjeti, kako se treba odnositi prema poslu, jer to je skup mladih ljudi koji imaju u životu sve, koji su u životu riješili svoju egzistenciju, ali kad dođu u reprezentaciju, kad obuku hrvatski dres, oni daju sve od sebe i sve svoje ambicije i svu svoju osobnost, sav svoj ego
oni zaborave i podrede se jednom cilju, a taj cilj je uspjeh, taj cilj je pobjeda, taj cilj je uspjeh hrvatske reprezentacije i sreća hrvatskog naroda. I zato oni mogu biti uzor, primjer kako i što treba i na koji način se odnositi prema poslu. Mladi ljudi, morate vjerovati, morate biti uporni u svojem poslu, u svojim nakanama, jer uvijek se to dobrim vrati. Dolaze teški trenuci, prepreke i onda najlakše je odustati. Nemojte nikad odustati, borite se, tražite svoj put, a dragi Bog će uvijek biti uz nas i pomoći nam da taj put iznađemo, da preskočimo sve prepreke i sve ove teška iskušenja, tešku put. Svako od nas ima svoju žrtvu, svoju misiju. Nekako vjerujem i mislim da je moja misija ova hrvatska reprezentacija, da je moja misija zajedno s tim igračima da nas, vas, veselimo, učinimo sretnima, ponosnima i da na taj način pokažemo cijelom svijetu što i tko je Hrvatska, tko i što je Hrvat. Mi ovim svim velikim takmičenjima, ja bih rekao, svima njima smetamo. Stalno se tu negdje petljamo među njih, među te velike, ali na sve načine pokušavaju da nas one sposobe, one moguće, ali ne mogu to nikako. I to je još jedan pokazatelj da u upornosti, u radu, u vjeri moramo nastaviti. I kažem, hrvatska reprezentacija počiva na vrijednostima koje su nastale u Domovinskom ratu, zajedništvo, domoljublje, vjera i obitelj. Mi smo tamo svi kao jedna obitelj, svi živimo kao jedna obitelj i svi živimo za jedan te isti cilj. Uspjeh nas, uspjeh reprezentacije i sreća svih vas. Nadam se da će biti skoro opet dobrih trenutaka, ako dragi Bog da, bit će zlato. Pozdrav. Sad smo bili jako blizu, svi smo htjeli to zlato, navijali smo, nismo ga osvojili, ali vjerojatno dragi Bog ima neko drugo zlato za nas. Hvala.